Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, vrijeme za velike ljude. Jedna rečenica Viktora Frankla glasi: kada bih osjetio da ne mogu izdržati stvarnost, izlaz bih potražio u slobodi vlastitoga duha. O toj slobodi i načinima na koje čovjek traži smisao u današnjoj emisiji. Naša gošća je iz Centra za hagioterapiju, gospođa Ana Perišić. Za sam početak, jedan uvodni prilog. Glavna zapovjed u despotskom društvu je ti ne smiješ, u totalitarizmu je ti moraš, a konzumerska zapovjed je ti trebaš. Pitanje je samo što mi to danas trebamo. Savršen život prema reklamnom kroju ili malo smisla usred besmisla. Smisao. Traži li čovjek uopće smisao ili živi kao da se nikada neće ni zapitati zašto je upravo tu gdje je i takav kakav je. Psiholog Robert Tore u knjizi Ima li života prije smrti kaže: daleko smo od sebe, od svog duhovnog zavičaja, stiješnjeni teskobom i strahom, krizom identiteta. Rješenje tražimo ne u kopanju po vlastitoj duši, već u laganom make-up zahvatu, površinskoj intervenciji. Prepuštamo se iluzornim perspektivama koje su bolnije što duže traju. Bijeg od užasa nihilizacije ujedno je i tragičan i komičan. Tragičan jer nas može odvesti u propast, a komičan jer se zavlačimo u gomilu. Konformistički se zanosimo vlastitim opsjenama da možemo prevariti i život i smrt. Živimo u strahu od smrti, po diktatu mode, vječne mladosti i zdravlja, kao da time želimo poništiti trajanje. Želimo dug život, ali bez da se pitamo za kvalitetu tog života. I tako dolazimo do paradoksa. Strah nas vodi kroz život, strah postaje isključivi regulator našeg života. I umjesto da živimo život, živimo smrt. Smrt živi umjesto života. Formula je jasna. Da bi svladao panični strah od smrti, moraš svladati strah od života. Da bi se živjelo punim plućima, život se mora promašiti, a onda se preuzima odgovornost da ga nekako na nov način sklepamo i pokušamo nešto od njega napraviti. Moramo preuzeti odgovornost za ljudskost vlastitog života. Jordan Peterson bi apostrofirao: stajati čvrsto i uspravno znači širom otvorenih očiju prihvatiti zastrašujuću odgovornost života. Poštovani gledatelji, kao što smo naveli na samom početku emisije, naša današnja gošća Ana Perišić iz Centra za hagioterapiju Split, kojoj želim dobrodošlicu ovdje u Muzeju grada Splita. Dobar dan i dobro nam došli. Dobro vas našla. Evo, za sam početak jedno pitanje koje se nalazi u naslovu knjige koje smo malo prije spominjali, psihologa Roberta Torea: ima li života prije smrti? Obično se pitamo ima li života nakon smrti, ali on se zgodno zapravo zapitao ima li života prije smrti. Pa da, ta igra riječi je zapravo izuzetno bitna jer nas stavlja negdje pred temeljna egzistencijalna pitanja o kojima današnji čovjek teško da promišlja. I ne zato što intelektualno nije napredan, možda je napredniji danas više nego ikada, jer su mu mogućnosti tehničke naravi dopustile da se razvija za sve sfere života ovdje gdje je, ali s druge strane ne radi se samo o ovoj racionalnoj inteligenciji, čak ne ni o socijalnoj, ma ni o emocionalnoj, nego se radi zapravo o duhovnoj, o vrijednosnoj, o stvarnosti temeljnih razloga čovjekovog života. I ono što nekako stvara jedan privid tog života jest ono pitanje što će biti sutra, a kako ljudi žive ipak jednim samo prividnim načinom života, jako vezani za ovo materijalno, svjetovno, tjelesno, a sluteći očigledno da se radi ipak i o nečem drugom, ne znajući u tu prazninu kad uđu što ih zapravo čeka, izbjegavaju tu stvarnost. Ne možemo reći da je čovjek baš do te mjere anarhističan i želi samo sebi udovoljiti, živjeti samo za svijet, makar su tendencije ideološke današnjeg vremena da vi zapravo imate čovjeka koji gleda sebe kao jedini smisao i on je cijela svrha svega i sva stvarnost zapravo mora na neki način podilazi stvarnosti oko sebe da bi ostajao na toj tjelesnoj razini. Ali slutnja koju mi duboko u sebi iščitavamo, ukoliko se saberemo, iznegnemo iznad te naše nekako dnevne rastresenosti,
su ta pitanja temeljna smisla. I to zapravo i nema ono nekakvo, ajde, primarno uporište na nekakvoj religioznoj opredjeljenosti. Jer i ateist i agnostik jako dobro zna što su vrednote, sluti u sebi da se isplati činiti dobro, da unatoč bilo kakvoj uvredi je mudro otpustiti to zlo koje te razara negdje, da je to tvoj vlastiti gubitak. I evo, tu je ta nekako, smrt je zapravo prijelaz u drugi život. A ja bih rekla, ako ljudi misle da nema drugog života, čemu onda strah? Evo, to ste lijepo rekli. Malo prije ste spomenuli, čovjek se danas skreće u tim nekim egocentričnim krugovima. Čini mi se da je najveći problem to što ne zna živjeti ovo sada, ovaj trenutak. Uvijek smo nekako okrenuti onome što je bilo ili mislimo onome što će doći. Zapravo ovaj sadašnji trenutak piše tu prošlost, a i ne garantira budućnost. Pa, kako bi rekao Andrić, ono, ne ostavljajte čovjeka, jel, žao mi ga je, nikad ga nemojte napustiti unatoč svom zlu koji čini. Jer čovjek, bez obzira što je zapravo osoba kao vrhunsko stvorenje nad svakim drugim stvorenjem, i sluti da je od nekoga, koga odlikujemo apsolutnim vrijednostima i dobrote, istine, ljubavi, pravednosti, zapravo su te vrednote jedini smisao zbog čega čovjek živi i od čega čovjek živi. Međutim, kako mi živimo upućeni jedni na druge i tim prije i više što je u nekakvom ranom periodu života izostala spoznaja da smo vrednovani, ljubljeni, prihvaćeni, da je čovjeku, da je onome pored nas stalo, da smo mi tu s njim, iz tog prvog bazičnog nepovjerenja se zapravo rađa svako drugo povjerenje. I određena vrsta agresije koju vrlo često ispoljavaju ljudi u današnjem vremenu, izražavamo se na takav način. Ona nije samo agresija kao destruktivno ponašanje prema drugom, ona može biti i upućena na samoga sebe, je odraz zapravo nesigurnosti koja, ono, pod isti nazivnik ako je stavimo, je zapravo strah. A strah je manjak povjerenja, a povjerenje bi trebalo biti sigurnost da sam uz nekoga, a to je osoba, druga osoba, drugi čovjek, sigurna, a time i vrednovana, ljubljena, i da moj život već s tim što postoji je vrijedi, a ne što ja istoga nekome trebam dati. Sasvim logičan je slijed da ondje i kada se osjećamo vrednovanim i važnim, se odražava, i to je tlona iz kojeg rastu sve naše sposobnosti, koje su originalne i neponovljive. I iz tog razloga je svaki čovjek zapravo vrednota, s tim što proistječe iz apsolutne vrijednosti i dobrote i samog stvoritelja, a s druge strane, jer kao osoba sa svojim temeljnim sposobnostima, talentima, vrijednostima je neponovljiv. Nema nikoga kao što ste vi ili neki od naših gledatelja. I to je zapravo suštinsko pitanje i uzrok svake patnje. Nije čak niti to jesmo li od drugog vrednovani. Čak niti to nije, makar je to temeljni uzrok, jel, izvor patnje. Isto proizlazi pitanje kakav je stvoritelj, jer ako me moj roditelj ili neko meni blizak odbacuje, onda je li on uopće apsolutno dobar i zašto to dopušta, i možda ipak je to neka floskula koja nam se onako protura da bi se autoriteti vrednovali. Problem je taj što ja počinjem odbacivati sebe. A čovjek jedino koga ima, ima zapravo sebe. Moći se sastati sa tom temeljnom spoznajom da sam ja dragocjeno i vrijedno biće. I osim svijesti, vrlo bitna duhovno-antropološka stvarnost koja odlikuje čovjeka je slobodna volja. A sloboda je stalna čovjekova sposobnost da uvijek bira jedino dobro. Znači, nije niti izbor, jer kao izbor uvijek može naginjati nečem što ga degradira u njegovom dostojanstvu. Čovjek se najprije treba odlučiti za sebe. Jer smo mi inače kao neko sito. I ljudi mogu nas i vrednovati, i voljeti, i cijeniti, i prepoznavati naše talente. Ali ako mi ne prihvaćamo sebe, to naprosto prolazi.
ali ona nasušna glad da preživim od vrednota me tjera da ja to stalno tražim. I ako to ne zadovoljim na neki način, ako tako možemo reći, na duhovno-antropološkoj razini, mi zapravo grabimo na toj psihofizičkoj. I posljedice, kako duh nema svoju temeljnu materijalnu konzistenciju, sva ta stvarnost se odlikuje na psihofizičkoj razini, tako se i naše zdravlje i naše sposobnosti i naš borba protiv svih patnji ovoga svijeta i ostvarenje sposobnosti daju prepoznati na nama. Ali isto tako se i ona obrnuta. I mi to idemo onako skriti nekim plastičnim operacijama, naočalima. Ne da se to skriti. I tu smo gdje smo. Evo, što se tiče slobode, malo prije smo u uvodu spominjali Viktora Frankla. Jedna od njegovih rečenica kaže da je ona posljednja sloboda koju čovjek uvijek može zadržati, sloboda mišljenja. Sloboda mišljenja o situaciji u kojoj jesam. Da nekad nije problem zapravo situacija koliko god je teška, koliko ono što ste malo prije vi spomenuli, mi sami i naš stav o tome. Ima jedna mala anegdota, kaže ovaj mali dječak koji se suprotstavljao majci i nije htio vezati vezice na cipelama, a ona mu je vrlo realno govorila ozlijedit ćeš se, ćeš pasti i tako dalje i to mora biti zavezano. Međutim, njemu to nije bilo po volji, nije bilo logike ili što se možda htio suprotstaviti majci. I rekao ne, ne želim, ona hoće, on ne želi. I u jednom momentu majka ga je primila, sjela na stolicu i onako s autoritetom zavezala te vezice, jel? A on njoj kaže, znaš, ja samo izvana sjedim, ali da znaš, iznutra ti ja stojim i smatram da to nisi učinila. Ta negdje nemoć da se nosimo sa patnjom ovoga svijeta, a zašto je ona tu prisutna? I Frankl je, mala digresija, zapravo u svom psihoterapijskom radu otišao jedan revolucionarni korak naprijed nakon što je proživio patnju Auschwitza i cijela njegova obitelj je tamo izginula i sve te gobe, gdje je on negdje znao izreći čovječanstvu, dati tako jedno veliko djelo svoga rada koje je bilo potencirano velikom patnjom, ali patnjom koju je on zdravo nadvladao. I ta nemoć ljudska u kojoj mi zapravo bježimo od patnje koja nas izgrađuje, od mogućnosti da se rodimo na novi način, ali još jako važno je to da smo mi slobodni to izbirati. I kako smo zbog svih tih naših izranjenosti i u konačnici svijeta koja ima potpuno druga mjerila i kaže treba se živjeti za ovaj svijet, za materijalno sigurnost ovdje. I drugo, ukoliko te neko povrijedi, utoliko u tebi raste potreba da se ti zapravo braniš. I svijet će reći prekidaj odnos. A treba izrasti iz te patnje, ne dati na novo sebe, da bi ujedno stvorio na neki način put da i ona osoba koja te zlostavlja, maltretira, svjesno, nesvjesno, bi mogla iz te patnje izaći. I zato mi kažemo i u hagioterapiji da praštanje nikako nije amnestija drugoj osobi za učinjeno zlo. Svaki od nas odgovara za stav mišlju, riječju, dijelom i propustom učinjenog, je li onog što možemo biti. I iz tog razloga je na jedan vrlo važno čovjeka suočiti s time što zapravo praštanje znači. Opet ta jedna borba za sebe, ne dati da grubost i bilo kako izostavljeno dobro mene dalje razara. Ja sam na potezu. Moja sloboda se na meni očituje. Ja sam prvi akter svoga zdravog života. I u konačnici, to je puno lakše negdje religioznim ljudima shvatiti i rekla bih temeljitim vjernicima koji to nastoje živjeti. Ne mislim samo da čine dobra djela i da su pokorni i da znaju sve teološke dogme i tako dalje, nego onima koji dopuštaju vidjeti život iznad ovog života. Jer ovo je zapravo privid, ovo je dolina suza, ovo je samo prilika da se ponovo odlučimo za sebe i vrednote. I sve ovo što mi ovdje materijalno živimo je zapravo nebitno.
Lijepo je to da se mi ostvarujemo i kao ljudi. Lijepo je da nam talenti ostaju zapisani. Ali s druge strane je zapravo bitna ta odluka za ljubav, za prihvaćanje drugoga, za prihvaćanje sebe, za temeljni smisao svoje vlastite osobe. I onda tebi više na vani to samo po sebi nije bitno. Čak i da završiš osnovnu školu, da pometaš ulice, da si kuhar, da si vrhunski liječnik, znanstvenik, pa konačno to ti je dano. I što prije prepoznaš tko si i prihvatiš sebe, rekla bih zavolim, utoliko ovo materijalno, izvanjsko, više zapravo gubi na svojoj vrijednosti. Tijelo je ovako jednostavno kad kažete, međutim, kroz život je ljudima to poprilično teško, ponajprije to zavoljeti sebe, prihvatiti sebe. Ljudi se najčešće ne pitaju zbog čega su tu gdje jesu, upravo takvi kakvi jesu. Pa ja znam, evo ja stvarno ono, dugi niz godina sam u ovoj praksi, što osobno, što u radu, kako u prosvjeti, tako u sustavu socijalne skrbi. Moj profesionalni rad je definitivno nekako mene obilježio, ali ja bih rekla da je mene moje zvanje odabralo. Ja ljudski bi reagirala isto kao što, ne znam, svaki drugi neki hedonist i u potpunom otporu sam prema i sustavu vrijednosti i kad me neko naljuti i razbijesni se i tako. Dobro, ja sam onako žive temperamentne naravi pa se to ne da skriti. Ali imate ljudi koji šute pa danima ne pričaju, jel? Ti vidiš da nešto nije u redu, jel? Različiti smo po naravi i to nam je dano. Međutim, karakterne vrijednosti mogu tu narav upotrijebiti za borbu za viši cilj. Kad mi dođemo do tog stupnja, evo sad se ovih dana opet govori u Hrvatskoj o tom kako smo bili pred ratom i što nam se sve događalo prije puno godina, i kako se solidarizirao taj narod. Nisi ti više mislio je li ti propada firma, u konačnici u vlastiti život smo izložili. Što je to što čovjeka tjera negdje duboko u njemu da se odazove vrednotama i činjenju dobra? A onda imamo vrijeme mira u kojem se razlijemo, pogubimo. Ali to samo znači da se ne možemo osloniti samo na sebe. I ta svjetovna i tjelesna stvarnost je jaka, presnažna. Mi baveći se u praksi, recimo, ovisnostima, vrlo često sam to u svojem životu susretala, profesionalnom, ti tog čovjeka moraš dovesti do višeg smisla. Moraš mu naći smisao zbog koje će on napustiti tu lagodu tijela koju dobiva sa određenim substancom ili ne znam što sve pobuđuje promjenu za njega promjenu kemije mozga. A što je najvažnije od svega, ti moraš biti vlastiti svjedok. I to je tu negdje ono kad nas pitaju ono koja je sad razlika između nas i nekih drugih terapijskih putova ili savjetovališta i tako, je ta naša osobna priprava. Priprema. Ja ću to reći ovako slikovito, možda svećenik, njegov sakrament, podjela njegovog sakramenta uvijek vrijedi. Ali on se isto kao čovjek je izranjeno biće i treba raditi na sebi i biti otvoren vlastitom spasenju jer od njega ne dolazi i tog samo zato što je svećenik. Jednako tako mi moramo poznavati te zakonitosti, znati kako ćemo to s osobom na neki način izartikulirati, ali ako se ta promjena ne događa na meni, on čovjek se iznutra nema za što zahvatiti. I ja bih rekla da je moje osobno životno iskustvo, a bilo je teških patnja i boli i u ranom djetinjstvu i ne bih čak rekla da mogu nekoga kriviti za to. Naprosto je stjecajem okolnosti su se pojavile određene fizičke bolesti i problemi iz kojih su proizašli strahovi. Strah za egzistenciju, za smisao, za strah od ovih banalnih stvari, puno ljudi, zatvorenog prostora i tako dalje. Sve to mene ograničavalo. Ali ja sam u tom stanju mislila, tek kad sam izašla iz toga, ja sam mislila da je to prirodno stanje. Sad zamislite koliki ljudi žive bez smisao jer misle da je samo materijalno bitno. Jel? Ili misle da moraju ostati u patnji.
Vrlo često kod religioznih ljudi susrećem robovlasnički odnos sa stvoriteljem. Ja moram patiti, moram trpjeti, neka me samo maltretiraju, uvijek iznova prvi prići, praštati bezuvjetno. Da, ali nemoj dopustiti da drugi ostane u tom svom zlu i nemoći. Jel? A kako mu pomažem? Tako da se ja dam vratiti u to svoje vlastito dostojanstvo. Sasvim neka druga je slika tog našeg suodnosa. I moje životno iskustvo, mislim, meni je najprije hagioterapija pomogla. Ja duboko vjerujem da me ono Bog vodio i do tog susreta s profesorom Ivančićem i tim susretima za mlade koje on vodio i gdje sam ja se naprosto morala suočiti sa svojim dubokim izranjenostima. I onda se dogodilo da ja dobivam takvu djecu u školi, u ustanovama socijalne skrbi, u praksi. I ti prepoznaš kao onaj liječnik ili inženjer koji čita rengensku snimku. Kako on zna, ja ne razumijem, jedva nešto iz anatomije naslučujem. Ili onaj laborant zna pročitati krvnu pretragu, a ja sedimentaciju i to je to. Vi naučite iščitavati gdje je uzrok i koji je zapravo put. Mi nanovo ono, ponovo posiješ na to tlo koje obradiš, jeli negdje predstaviš čovjeku tko je, zašto je tu i tako. I ne baviš se zapravo u tom terapijskom procesu s njegovim simptomima, jer se i ne bavimo psihofizičkom razinom. I kad mu daš onu jednu sigurnost da je moguće iz te patnje izaći i da se može ostvariti njegov život i da godine nisu prepreka tome, da je važna ta njegova, da na duhovnoj razini ti zapravo nemaš jučer, danas, sutra. Ti si u apsolutnom jednom sada u kojem imaš pred sobom i svoju prošlost, ali imaš na sreću i svoju budućnost. I ono zašto se odlučuješ, to upravlja tobom. I zato je taj terapijski put opet nukanje čovjeka da se odluči za vrednote, da se odluči za temeljni smisao, da on to ne može vidjeti odmah, ali dogodit će se. To su zakonitosti naprosto, ali on se i na tvoje iskustvo zahvaća. Često roditelji znaju reći djeci, joj, nemoj biti, ne znam, ako je glumac, nemoj to, tamo te maltretiraju, traže svašta od tebe. Nemoj liječnik, morat ćeš sad radi još ako bude kakav virus, pa onda radiš onaj u nemogućim uvjetima, ko zna koliko dana u tjednu. Joj, nemoj, ovo nije ti plaćeno, nemoj u prosvjetu slučajno, mislim. Jel? Ali zapravo, on ne zna tko je to dijete. Jer ukoliko mi ne prepoznamo tu svoju originalnost naše osobnosti, mi u svemu drugome smo kopije nekakve. Bjegovi su. Jedino mjesto gdje se mogu razvijati, a to je u mojoj originalnosti. Vjerujem da ljudima nekada je teško prepoznati tu originalnost, s obzirom da mi danas stvaramo svijet koji traži nekakve kalupe, ima nekakve idealne mjere, nudi nekakve savršene recepte i slično. I malo tko ljudima pristupa na ovakav način. Obično mi, evo, već i od školske dobi upozoravamo djecu u onome u čemu ona nisu dobra, a ne ističemo recimo ono u čemu su dobra i zašto su zapravo stvorena. Pa, zato je to vrijeme sabranosti, mira, tišine. Kaže se da su navike negativne, pošast današnjeg vremena, ali ljudska rastresenost. Ne imati vremena za sabrati se, i ta prvo negdje na što me poziva ta sabranost, da dođem do onog bitnog, originalnog u sebi i te temeljne svoje vrijednosti, mi pomažu ta egzistencijalna pitanja. Tko sam zapravo ja? Zašto, što je to život? Od koga sam ja? Tko je to meni darovao? Po čemu sam vrijedna i dragocjena? Da ja mogu sve birati u svom životu, tko bi ja zapravo bila? Jer čežnje i želje se vrlo brzo razlikuju. Jel? Čovjek želi ono, još tam je samo zdravlje. Pa što ću ako radim nered i drugome zlo činim i ujedno i tako i samom sebi, pa što će mi zdravlje? Ja sam znala toliko puta reći kad mi je bilo teško da on mala Terezija s 24 je sve napravila. Pa reko ono, ja govorim, pa neće me valjda trefiti ko moju cijelu obitelj da ću preko 90 živjeti. Pa ko će se ovdje patiti više? Znam da je teško,
Teško je utoliko što nemamo hrabrosti se sastati sa samima sobom. I zato je važno ostaviti vrijeme, jer mi smo ipak u prostoru i vremenu. Jel? Da sad ne idemo u analitičku filozofiju preispitivanja, jel ono postoji ili ne postoji, jer zapravo dotičemo vrlo vjerojatno tu razinu duha. I čovjek nije životinja. Antropos je onaj koji gleda gore, onaj koji je u stanju se odlučivati za vrednote i koji u konačnici sluti od koga je. Neriješene ideologije i neriješene bazične nesigurnosti kriju pravu sliku stvoritelja. Ako niko drugi, ono bar vjernici, imaju mogućnost upoznati kakav je Bog, jel? Dovoljno je samo Novi Zavjet, ona četiri evanđelja, čitati. Ali potrebno je pustiti da to nanovo sjeme izraste u nama, da se odazovemo. Ključna stvar je da ja prihvaćam svoj život, da prihvaćam tu originalnost, da prihvaćam biti to neponovljivo biće. Jer kaže se da Bog koji je apsolutna stvarnost je nemoćan. I je li, za fizika bi rekla, ako ga nema gdje ga nema, onda ne može ga negdje ne biti. Ali kaže se da ga nema tamo gdje ga čovjek ne spoznaje u svojoj rastresenosti. Znači da zakonitosti duha su drugačije od psihofizičkih zakonitosti. Ali samo kad gledamo onu stvarnost, ne znam mi smo kao suha spužva. I ako vi, ne znam, slikovito rečeno, tu spužvu stavimo pod slapove Krke u jednu sekundu, pod onaj najveći slap prepun vode, ako vi to za trenutak tamo u par trenutaka stavite i izvučete, ona će možda jedva negdje se svlažiti. Jel? Ali stavite u jednu posudu samo, ne znam, pola čaše, čašu vode i tu spužvu i kroz par trenutaka će se ona podignuti. Mi smo usvojili da će se ta voda podignuti, ali zapravo nema neke ljudske logike. Mi prihvaćamo prirodne zakone kao stvarnost jer su oni nama, našoj psihofizičkoj razini, utemeljeni. Ali prođemo ovim svijetom, a ne upoznamo bit života. I to je ona propast današnjeg čovjeka. To je ono najveće zlo koje se valjda čovjeku može dogoditi. Jer ja, gledajući tolike godine, a zapravo se samo bavim ljudskom patnjom, moji prijatelji znaju reći, pa Ana, pa kako možeš sad slušati stalno te ljude? Pa oni samo pričaju o svojim bolestima, nemoćima i sve. Ja govorim, pa šta se ja dobro provedem s tim narodom? Što ja najprije sebe oplemenim s tim, što čuješ? Znamo se i našaliti, ono, prizemljiti tu svu muku, pa reći, pa jesmo li preživjeli, pa je li... Pa i ta mirovina od 1500 ipak bila dostatna. Pa, sve, pa već imate 95 godina. Pa zamislite da vam sad povećaju mirovinu. Šta bi vi s njome? Jel? I tako kažem, ponekad treba i smijati tu svoju muku. Znati zastati i reći, ma čekaj, ajmo vidjeti što je zapravo problem. I moje iskustvo, kako osobno, tako tih ljudi koji su proživjeli veliku patnju, koji na koncu kažu to je najvažnije što sam u životu prošao. To mi nitko ne može oduzeti. To je apsolutno novi život. Ali on se odlučio za taj novi život. I tu je krucijalni trenutak. Da ja hoću izaći iz tog da me neko vrijeđa. Da ja hoću otpustiti sve krvi, jetrvi, susjedu, ravnateljici, ovom, onom, to zlo koje mi čini. U konačnici, tko zlo čini? Pa onaj koji je dionik toga. Nije čovjek rođen da bi činio zlo. Čovjek postaje žrtva koja se prepušta iz čega zapravo proizlazi sveukupna patnja svijeta. I mi jedni s drugima komuniciramo iste nemoći. Drugo je strah. Uvijek i za svaku ljudsku gestu dobro važem, promišljam, zatvaram se u sebe jer se bojim da ne budem povrijeđena. I tako život mimo nas prolazi i šta će mi drugi pakao? Ovo vrijeme nam je dano zapravo da preispitamo se, da se odlučimo, ohrabrimo, prihvatimo i otpustimo. Gospođo Perišić, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Završit ćemo s onom Šimićevom misli koja kaže, čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda, a ovo vrijeme ti je dano. Da. Tu si gdje jesi s razlogom,
trebaš otkriti taj razlog. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Poštovani gledatelji, mi ćemo u nastavku pogledati presjeke tjedna i jednu zanimljivu animiranu skicu kroz koju možemo vidjeti u što se pretvaramo i kakvi zombi zapravo postajemo. Poštovani gledatelji, bilo to sve u ovoj tjednoj emisiji. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu, isto vrijeme. Do tada veseli i zdravi bili, ma gdje bili.